U potpunosti smo spremni. Hvala naravno i vama, predstavnicima medija, što ste nas pratili svo ovo vrijeme. Vjerujem da će jednako tako biti i u ovom, ajmo reći, prijelaznom periodu do novih parlamentarnih izbora. I vidimo se naravno u novom sazivu Sabora. Hvala na suradnji. Hvala konačno predsjedniku Vlade koji je ipak odlučio javiti hrvatskom narodu da se umilostivio, obznaniti nam datum izbora. Mi smo za to u potpunosti pripravni. Domovinski pokret ima, ponovit ću još jednom, jasne ciljeve i jasno definirane načine kako će postići te ciljeve. Za izbore smo u potpunosti pripravni, dragi građani. Idemo se izboriti za bolju Hrvatsku. Što očekujete da će predsjednik prelomiti kao konačni datum? Pa naravno da je meni teško govoriti o tome kako će razmišljati predsjednik Republike. I kako on... nešto ponovit ću još jednom, domovinskom pokretu je potpuno svejedno, mi se stignemo i možemo pripremiti. Razvili smo ozbiljnu mrežu organizacije po cijeloj Hrvatskoj, dakle, bit ćemo u svakom mjestu, u svakom selu, u svakoj ulici. Mi izlazimo na izbore, bio to kraj travnja ili početak svibnja, nama je u principu potpuno svejedno. Hvala lijepa.